Nakon provedenog ponovljenog postupka javne nabave, potpisan je ugovor o izvođenju radova za rekonstrukciju krovišta društvenog doma u Kraljevom vrhu. Planirana je rekonstrukcija krovišta društvenog doma površine 474 metra kvadratnih te izrada krovnih kućica površine 36 metara kvadratnih, kako bi se moglo pristupiti uređenju samog interijera potkrovlja. Opći cilj projekta je revitalizirati prostor čija je namjena društvena integracija lokalnog stanovništva. Stanovnici će navedeni prostor moći koristiti za organiziranje i održavanje društvenih i kulturnih manifestacija, radionica, edukativnih aktivnosti i drugog. Jačanjem društvene i kulturne aktivnosti općina Jakovlje postaje ugodnijim mjestom za življenje, što u konačnici dovodi do povećanja razine kvalitete života, smanjivanja iseljavanja i potiče proces demografskog oživljavanja. Za projekt rekonstrukcije krovišta društvenog doma u Kraljevom vrhu, općini Jakovlje dodijeljen je najviši iznos potpore u iznosu od 32.917 eura od strane Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju.